Veliki prijatelj i zaštitnik Bosne i Hercegovine, dobitnik priznanja Ključ grada Sarajeva i bivši američki senator Bob Dole preminuo je jučer u 98. godini života. Za njega Bosna i Hercegovina nije bila samo političko pitanje. U vrijeme agresije na našu zemlju Dole je bio istinski glas razuma. U svojim zalaganjima da se nametnuti embargo na oružje tadašnjoj Republici Bosni i Hercegovini ukine, kako bi se građani Bosne i Hercegovine pokušali sami odbraniti. I u svom posljednjem intervju za Face televiziju, Dole je još jednom pokazao da ostaje istinski prijatelj Bosne i Hercegovine. Jedan nevjerovatan borac koji prekosi godinama koje su mu načele tijelo, ali mozak, duh, pamet, sjećanje, nimalo. Bosna i Hercegovina je veoma važna kao prijatelj. Mi moramo gledati kako možemo raditi zajedno i kako možemo pomoći Bosni i Hercegovini bez mnogo troškova. Moja nada je da možemo to postići. Kuda ide Bosna i Hercegovina? To je na vama, ali se nadam da se krećete prema uspjehu. Znam da ste u strahu od agresije od Rusije, jer je Putin tako agresivan i on uvijek traži još više teritorije. Nadam se, Bosna i Hercegovina neće biti u njegovom posjedu. Trenutna politika na Balkanu podsjeća na politiku 90-ih. Je li novi rat moguć u Bosni i Hercegovini? Ne znam odgovor na to pitanje. Pitam to iz razloga što svi pričaju o ratu. Mi ne želimo rat. Vučić u Srbiji, Izetbegović u Bosni. Jesu li Srbi još problem? Sada ja vas pitam. Sjećam se da sam se susretao s Miloševićem. I za vrijeme ručka su vrata bila otvorena. I njemu se nije svidjelo što sam rekao. Pa su se vrata zatvorila i rekao mi je zbogom. Njih ne vode dobri ljudi.